Večeras u Dnevniku pogledajte. Uskrsni je ponedjeljak, crkva se spominje puta Isusa u Emaus. Korisnici Centra za pružanje usluga u zajednici Jaškovo rade u Karlovačkom zelenilu. Pobjednik dvojca Hrvatska Martin Kosovec za Trend otkrio glazbene planove. Poštovani gledatelji, dobra večer. Uskrsni ponedjeljak kršćanska je svetkovina. Slavi se dan nakon Uskrsa. U Hrvatskoj i mnogim državama svijeta službeni je praznik. Na ovaj dan u crkvama se spominje put uskrsnulog Isusa u Emaus dvojicom učenika koji su ga tek naknadno prepoznali kada je lomio kruh. Nekada su uskrsne proslave trajale tjedan dana, ali to je u 19. stoljeću skraćeno na jedan dan poslije Uskrsa. Po prvi put ove godine tvrtka Zelenilo sklopila ugovor sa Centrom za pružanje usluga u zajednici Ozalj. Prije nešto više od mjesec dana potpisan je ugovor po kome štićenici centra imaju regulirana i propisana sva prava i obveze posla koji obavljaju u Zelenilu. Više donosimo u prilogu. Ovih dana u rasadniku tvrtke Zelenilo počeo je uzgoj 60.000 presadnica ljetnog sezonskog bilja. Radi se o presadnicama begonija, salvija, cinerarija, koje će nakon uzgoja u plastenicima tijekom svibnja biti posađene u cvjetnjake na području našega grada. Presađivanje obavljaju radnici Zelenila, a u pomoć su im priskočili i korisnici Centra za pružanje usluga u zajednici Ozalj. Da maknemo nekakvu stigmu da osobe i s invaliditetom i posebno osobe sa intelektualnim teškoćama ne mogu raditi, da pače, to njima jako puno znači. Oni žele se osjećati da mogu doprinijeti u društvu i da mogu sudjelovati jednako kao bilo koji drugi čovjek koji nema nekakve određene teškoće. I imamo manjih onda i psihičkih nekakvih problema, manje se svađaju, manje jer dođu umorni pa i često puta onako odmah i zaspu nakon toga, ali na kraju oni stvarno s tim novcima raspolažu sami, oni već imaju planove šta će si kupiti, onda zovu mene pogotovo zato pa pitaju kada će plaća, plaća im bude poslije 15. U mjesecu, sada su dobili prvu plaću iz Zelenila i ovo je zapravo poruka svim roditeljima koji možda imaju djecu sa određenim teškoćama, da ne znači da zato što dijete ima određene teškoće ne može sudjelovati jednog dana, ne može i raditi i doprinijeti samome sebi, jer ja mislim da ipak čovjek kad sam zarađuje novce i doprinosi, da zapravo se osjeća najbolje. Korisnici centra bili su od velike pomoći radnicima Zelenila i napunili skoro pa cijeli plastenik flancima. Do sada su me naučili u Zelenilu. Prvi puta su me naučili vjenčar skapati pa lampaše. I sad su me i cvijeće naučili saditi ovdje. I koliko dugo već radiš? A to idem samo na zamjenu, a sad ću ugovor vele i mjerka u 9. mjesecu upisati, pa ću onda možda biti za stalno. A sad sam ti na zamjeni, kod neko ide kod zubara i ko ide vadi krv i kad je neko bolestan. Pa ja skočim na zamjenu. A meni ovdje zabavno vreme je super. Ja volim inače ovdje raditi i meni ovdje nije niti dosadno. Ja i kod kuće isto pomažem, usicavam, radim i spremam svoj krevet doma i pomažem asistentima isto kod kuće. I jesi dobio možda već prvu plaću, kakav je osjećaj bio? Bio je dobar osjećaj kad sam dobio prvu plaću i bio sam sretan. Si kupio nešto posebno možda? Kupio sam liniju. Jedina ste cura ovdje, kako je radit ovdje s dečkima? Meni je lijepo delati, volim raditi, da zaradim što drugu plaću. Anđelko, kako ti se sviđa ovdje radit? Ma super, prvi put sam išao na smetlište, evo tu sad punimo tegle za flance, ovoj djelatnici u Zelenilu, ovaj sad i u flancu mi punimo tegle. I kako surađujete sa djelatnicima Zelenila? A super, jučer sam bio na istovaru kamiona.
I šta ti se od svih poslova koje si ovdje radio, znači od tog smetlišta i kamiona i ovih flanaca, šta ti je nekako najzabavnije? Sve. Sve voliš raditi? Da, da. A šta ovo danas ovdje radite, kakve to flance sadite? A ne znam, kakve su to flanci, samo mi punimo tegle. A u velimo zelenila ljudi ovaj sadiju. Jel tako, jesi dobio možda već plaću? Jesam. I šta si si kupio? Tenisku i patike. I kakav je osjećaj bio dobiti prvu plaću? Dobro. Ciklus uzgoja započinje presađivanjem iz PVC kontejnera u PVC tegle i odlaganjem presadnica u plastenike, a u ovakvim poslovima je ispomoć od velike koristi. I oni su se tu pokazali kao odlična varijanta, oni su zadovoljni, dolaze na posao redovno, svi bi čak i radili, zaposlili bi se kod nas kad bi mogli. Trenutno i koristimo 12 tih korisnika tog centra koji su kod nas ovdje trenutno zaposlili. Ali rade svaki dan četvorica, znači četvorica po 4 sata dnevno rade, tako da se izmjenjuju, svaka 3 dana dolaze jedni isti ljudi, dolaze svaka 3 dana na posao, znači kod nas. Poslodavci ne trebaju imati predrasude prema radnicima s intelektualnim teškoćama. Dobne skupine su različite od mlađih u ranim 20-ima do onih starijih u 60-ima. Zapošljavanje osoba s intelektualnim poteškoćama lijepa je praksa inkluzije od koje koristi imaju obje strane. Kakve veze imaju šuma i politika? Na prvu nikakve, no Marin Svetić uspio je dvije svoje strasti povezati. Prvo je postao voditelj uprave Šuma Karlovac, a zatim i predsjednik gradskog vijeća grada Karlovca. Gostovao je u intervjuu Tjedna Trend televizije gdje je ispričao otkud ljubav prema šumarstvu, ali i kako se snalazi u politici. S podjednakom strašću govori i o šumama i o politici, no šumarstva Marin Svetić nikako ne može pobjeći. Znači, što se tiče šuma i šumarstva, moram vam iskreno reći. Moja mama je rekla da mi Svetići nikako šuma iz nas ne može izići, uh-huh. Odnosno ni mi ne bi da si Bog iz šume van. Jel? Uh-huh. Prema tome, treća generacija sam u obitelji šumara, tako da to nekako smo vezani s tim malo možda više nego sa nečim drugim, ali evo, politika je opet nešto sasvim drugo i kad je politika u funkciji nečeg naprednog, ovoga, onda to ima smisla. Upravo je boravak u šumi mnogo čemu naučio Svetića, pa tako korist prepoznaje i u političkom svijetu. Nema na kraju toliko razlike, problema ima svugdje, a komunikacija s ljudima je ključna. Upravo su odnosi sa suradnicima u oba područja definirali njegov način djelovanja i razmišljanja. Šumari su ljudi, ja to volim reći, otvorena srca i vrlo su komunikativni i brojni smo, tako da i odnos između nas, svakodnevna komunikacija, puno toga zapravo čovjeka oplemeni, odnosno na neki način te izgradi. Jel? I naravno, u tim nekakvim odnosima onda je lakše i u politici se nositi sa puno stvari, ali moram priznati, isto tako i politika te gradi na jedan drugi način i zapravo taj odnos, ta sinergija politike, odnosno, ajmo reći, ovog gospodarskog dijela, privrednog, profesionalnog, zapravo je jedna pozitivna stvar i kad čovjek iz toga izvuče nekakav dobar zaključak, onda to ima smisla. Karlovačko gradsko vijeće zadržava kulturu komunikacije, ali zna biti i živo. Svetić je zadovoljan njegovim radom. Kada uspoređujem rad vijećnika općenito u Karlovačkom vijeću, gradskom vijeću, sa recimo nekim svojim kolegama koji su u drugim gradovima, onda kolege dođu pa kažu, ti Marin, pa naša sjednica vijeća je trajala u jednom gradu sat i pol. Ja rekao, dobro, koliko točaka? Pa nekakvih 25 točaka. Ja rekao, kod nas 25 točaka, kad se po navodnicima zaigramo, rekao, to zna trajati po 9-10 sati, rekao, jel? Tako da, sve je to relativno, ali uglavnom u svakom slučaju je, vrlo je aktivno, živo je, vrlo interesantno, tako da to je nešto novo. Ja sam zamišljao to možda na jedan drukčiji način, ali zapravo je, jako sam zadovoljan. Kao što je obećao na početku mandata, Svetić i do danas prima građane na razgovor, a njegov broj javno je poznat. Uz to i dalje ne prima naknadu kao gradski vijećnik, već ju donira udruzi Nikola Tesla, koja stipendira učenike i studente. Govori kako je u politici zbog općeg dobra, a susretanje s građanima jedan je vid toga. Pa svakakvih problema ima, od socijalnih, od komunalnih, od problema čak sportskog tipa, ljudi pitaju, ljudi,
ljudi se interesiraju, ljudi imaju puno upitnika, tako da eto, zaista širok spektar pitanja je i odgovora zapravo koji puno puta čak i nisu u domeni gradskog vijeća, nisu u domeni zapravo ni grada Karlovca, ovoga, ali eto, pitam tamo gdje mogu pomoć, ako mogu pomoć tu sam na raspolaganju. Kažem, nisu uvijek odgovori onakvi kakvi ljudi to žele, ali takvi su kakvi su i ja ih kao takve i prezentiram. Svetić ističe kako su vijećnici u dodiru sa stvarnošću i njihovo djelovanje u skladu s potrebama i interesima građana koji su ih izabrali. Ministarstvo znanosti i obrazovanja otvorilo je javno savjetovanje o nacrtu odluke o početku i završetku nastavne godine, broju radnih dana i trajanju odmora učenika osnovnih i srednjih škola za školsku godinu 2024-2025. Javno savjetovanje otvoreno je u svrhu informiranja zainteresirane javnosti, zaprimanja povratnih informacija i aktivnog uključivanja zainteresirane javnosti vezano uz prijedlog navedene odluke. Savjetovanje je otvoreno do 13. travnja ove godine i dostupno na portalu e-savjetovanja. Na ovogodišnjem izdanju pjevačkog natjecanja The Voice Hrvatska pobjedio je mladi Martin Kosovec, maturant iz Velike Gorice. Svojim izvedbama pjesama My Way, Sjaj u tami i Još samo večeras u finalnoj večeri osvojio je većinu glasova publike, a veliku podršku pružili su mu obitelj, školski kolege i nastavnici. Više u prilogu Svena Toljana. Između finalista sjajnih vokalnih sposobnosti gledatelji četvrte sezone The Voice Hrvatska odabrali su Martina Kosovca za pobjednika natjecanja. Publika je mogla glasati tijekom cijele večeri, a Martin je osvojio čak 64% glasova. Objasnio je kako je uopće dobio ideju da se prijavi na Voice. Ideja je došla po predlogu mog ujaka, to jest zamolbi mog ujaka koju sam ja prihvatio. A Voice kao jedna cjelina je stvarno bilo jedno lijepo iskustvo. Upoznaju se mnogi ljudi, mnoga prijateljstva se steku, mnogo iskustva se steče. I jednostavno jedno jako lijepo iskustvo i svakome ko voli pjevati i ko misli da bi se trebao prijaviti, nek se prijavi na sljedeću sezonu. Prije nastupa na Voice-u, Kosovec je već prikupio iskustvo nastupa na dva televizijska šoa i pojedinim televizijskim i radijskim emisijama. Prikupio je i međunarodno iskustvo televizijskih nastupa u Americi. Nastavljam se baviti glazbom, bukiran sam za cijelo ljeto, tako da bit će me po cijeloj lijepoj našoj i veselim se tome. Sad sam odradio koncert sa Alfi Kabiljom u Lisinskom. Sljedeći koncert u Lisinskom je 12.5. sa 4 tenora. Onda nastup sa Vanom na festivalu Terezijana u Bjelovaru. Mislim da je čak spominjan i Karlovac. Zvijezdano ljeto, jer se tako zove. Da, Zvijezdano ljeto u Karlovcu. U skladu s globalnom regulativom The Voice-a, pobjeda je Martinu Kosovcu donijela ugovor s diskografskom kućom Universal Music Group, koju u Hrvatskoj predstavlja Universal Music Hrvatska. Unatoč slavi, ovaj mladi pjevač istaknuo je kako nastoji da ostane ista osoba koja je bio i prije Voice-a, te da zadrži dobre odnose s prijateljima. Takav odnos i držimo i dalje. Isto se odnosimo, sve isto uglavnom. Prijatelji su mi prijatelje. Prijatelj ti je i kad si nitko i kad si sve. A ja ne kažem ni da sam nitko, ni da sam sve, samo govorim to kolokvijalno. U smislu da bez obzira šta radio, s čim se bavio i da li te taj posao promijeni ili ne promijeni, prijatelj je uvijek prijatelj i treba ga čuvati. Mladima koji žele nastupiti na pjevačkim natjecanjima, Kosovec je poručio da svakako probaju i da domaća scena nije u kriminalnom stanju, kako tvrde pojedinci. Istaknuo je kako uvijek ima prostora za poboljšanje, kao i za nova lica. Za najmlađe je u sklopu početka proljeća u Karlovcu ponovno organizirana zabavna igra potrage za pisanicama. Djeca iz Karlovca i okolice su se mogla prijaviti za potragu kako bi u šancu ispo promenade trčala u potrazi za raznim pisanicama, ali mogli su se pridružiti im i stariji. Ovo je četvrta godina zaredom da se u Karlovcu održava ova aktivnost, a dijelove potrage donosimo u prilogu.
Brojne skrivene pisanice nalazile su se u grmlju, travi ili kod drveća, a djeca i odrasli raštrkali su se u potrazi za njima. Premda zamišljena kao uskršnja igra za najmlađe, sve generacije su se rado odazvale potrazi u vremenskom roku od sat vremena kako bi pronašli između 1500 i 2000 pisanica. Pa evo već četvrtu godinu za redom turistička zajednica grada Karlovca provodi u stvarnost ovu ideju jednu da u našem šancu, u prirodnoj košarici koju imamo, organiziramo ovako jednu potragu. Krenuli smo 2021. godine i tad se već pokazalo da je zaista veliki interes i da su naši sugrađani, naši najmlađi sugrađani to pozdravili i evo kao što vidite i sada se već nestrpljivo okupljaju puno prije početka ne bili sudjelovali u toj potrazi. Dakle, ono što je važno kod organizacije bilo kakvih događanja je osluškivati bilo onih za koje radimo. Bilo šta radimo zapravo treba mjeriti, treba valorizirati što to znači za sve posjetitelje i naše sugrađane i u tom pravcu razvijati i unapređivati sva događanja. Sat vremena nakon potrage najmlađih slijedila je potraga starijih sugrađana. Pa evo, zanimljivo je gledati i ove najmlađe, ali i one malo starije sa kojim žarom i elanom sudjeluju u toj potrazi. To smo naime vidjeli i kad organiziramo veliku pivsku potragu za vrijeme održavanja manifestacije Dani piva, koliko zapravo i naši stariji sugrađani žele sudjelovati u ovakvim aktivnostima. Eto, veseli nas da možemo donijeti osmijeh na lice kako najmlađima, tako i onim malo starijima. Neke od skrivenih pisanica oslikane su motivima grada kako bi najmlađi kroz ovu aktivnost upoznali Karlovac. Pisanica ima u svim veličinama i materijalima, stiroporne, plastične, čokoladne ili voštane. Za one koji skupe najviše pisanica, organizatori su pripremili nagrade. Imamo jednu sada u 10 sati, jednu u 16 i želimo zaista da sva zainteresirana djeca, kako iz našeg grada, tako i iz susjednih gradova i okolice, dođu i sudjeluju u ovoj zanimljivoj igri. Potraga za pisanicama tek je prva u nizu aktivnosti predviđenih u sklopu proljeća u Karlovcu. Djeca i stariji su se dobro zabavili, a četvrta potraga ponovno se pokazala kao puni pogodak. Svjetski dan svjesnosti o autizmu obilježava se 2. travnja. Autizam je stanje drugačije umreženosti neurona, zbog čega su autistične osobe jako osjetljive na senzorne informacije iz okoline koje drugačije percipiraju. Kako bi educirali širu zajednicu o autizmu i pokazali da autistične osobe s dobrom podrškom mogu razviti svoje potencijale i uključiti se u društvo, udruga Frendofon iz Karlovca organizira novi festival autizma. Svake godine zapravo nastojimo pozvati jednu autističnu osobu koja se realizirala u određenom području. Ove godine smo u sklopu festivala imamo više aktivnosti. Započinjemo 2.4. u Akvatici. Tu će biti prva hrvatska logopedska predstava za djecu 3+ godina i svi su pozvani naravno na predstavu. Nakon nje će biti jedno predavanje koje će održati Saša Radić, radna terapeutkinja koja ima jako veliko iskustvo u radu sa autističnom populacijom i to će biti na temu kako se autistične osobe nose sa svakodnevnim izazovima i koji su svakodnevni izazovi za njih. Svirati u bendu Darka Rundeka mnogima je ostvarenje dječjih snova, a još kada vas on sam nazove na mobitel i mislite da se šali, pisanje je glazbene bajke. Razgovarali smo s mladim glazbenikom koji je višestruki dobitnik Porina, živi na vodostaju u Karlovcu i kod kuće otvorio glazbeni studio. Tko je on, saznala je Andrijana Bačurin. Talentiran, svestran, nasmijan i profesionalan, tako bismo opisali Silvija Bočića iz Vodostaja u Karlovcu. Prije svega je otac 2 djece i suprug, a onda glazbenik koji se ima čime pohvaliti. Od 2017. godine svira u bendu Darka Rundeka i od 2015. u Mangrovu. Dobitnik je čak 4 Porina i profesor je u glazbenom centru Buka te Centru za kulturu Novi Zagreb. No, to nije sve. Magistar je socijalnog rada, zaljubljenik u sport, a prije 3 godine kod kuće je otvorio vlastiti studio. Prije dosta godina mi je pala na pamet ideja da bi ja imao jednog dana svoj studio, zato jer sam svirajući s raznim bendovima često snimao u raznim studijima koji su svi bili uglavnom u Zagrebu. I onda kad bi gledao te snimatelje i producente, to mi se
Jako mi se to sviđalo, to što oni rade, jako mi je bilo zanimljivo tu vrtiti po ovim gumbićima, pa ono pa spajati mikrofone. Ono, to su sve razne nijanse u zvuku i onda dok bi snimali mene, je uglavnom na bubnjevima, dok bi se to kasnije miksalo i sve obrađivalo, ja bi uvijek bio tamo i malo po malo sam upijao znanje. Malo po malo skupljao je novac od odrađenih koncerata. Iz Zavoda za zapošljavanje dobio je sredstva putem programa za samozapošljavanje, pa je kupio opremu koja mu je nedostajala. Prvi album koji je izašao iz ovog studija je dobio tu evo ovaj porin. Rekao bi se prvo pa muško, to je bilo, ne znam, pred, mislim da 2020. Uh-huh. Nisam siguran. To je porin koji sam dobio kao producent od izvođača Toni Starešinić i sviram na tom albumu. A to mi je jedini koji imam kao producent. Prije toga sam dobio jedan porin kao član benda sa Darkom Rundekom s kojim sviram od 2017. godine. I ove godine sam sa Mangrovom bendom u kojem također sviram dobio isto kao član benda dva porina. Nitko ne radi glazbu da bi dobio porina ili neku drugu nagradu, dodaje Silvio i navodi kako je sama mogućnost da se možeš baviti glazbom i živjeti od nje već dovoljna nagrada. Budući da je znao da ja tu nešto kombiniram i da želim otvoriti studio, kad sam imao sve osnovno što je trebalo, nisam imao pola ovoga što imam sad zapravo. Na početku je zapravo bila ideja da ja snimim bubanj za sve njegove stvari. I ja sam snimio i on je svidilo mu se kako to zvuči, da je napravio neki grubi miks. Ja sam to napravio i to mu je sve dobro zazvučalo i onda smo i zajedno radili i krajnji rezultat je bio dobar. Mislim, kad slušam, sigurno bi to napravio još sad puno bolje, ali nije to bitno. To je zapravo dobar znak da si naučio. O kvaliteti ovog mladog glazbenika govori i sama činjenica da ga je Darko Rundek sam pozvao u bend, a jedan od glavnih krivaca je Silvio prijatelj Valent Samardžija. Nakon jednog tuširanja izađem, obrišem se, vidim mobitel na stolu, pogledam, vidim propušteni poziv, ne znam broj, vratim natrag, nazovem. I javi mi se s druge strane telefona, on ponekad muca malo, rijetko, ali bok, ovdje je Darko Rundek. Neka pošalica. Ali eto, stvarno je bio i on i pitao me, to jest rekao je da je čuo za mene da sviram svašta, da sviram dobro gitaru, da sviram dobro bubnjeve, da mogu otpijati neke back vokale i tako, i da on okuplja bend. Proba je prošla uspješno i tek tad je počela prava glazbena bajka mladog vodostajca. Pa on je super. Uh-huh. On je zbilja, dok ne upoznaš čovjeka, misliš joj, veliki umjetnik. Je veliki umjetnik, naravno, on je XU, legenda XU rock'n'rolla, house, svi znamo za house story, kasnije za njegov bend 90-ih i svi znaju njegove pjesme. I imaš pretpostavku na prvu da bi se pa takav čovjek se sigurno može držat malo povišeno iznad ostalih, ali potpuno suprotno. On je jako prizeman i normalan. Osjećaš se s njim u društvu kao da si s nekim prijateljem iz srednje škole. S obzirom da Silvio svira u dva benda, ponekad mu se poklope termini koncerata, no tko prvi, njegova djevojka. Lako uskladi sve svoje obaveze i drago mu je da se vratio živjeti na vodostaj. Kako kaže, nemamo do njegovog rodnog kraja. Silvija detaljno možete upoznati u našoj emisiji Pokretači društva, koja će se emitirati u nedjelju 14. travnja u 13 sati. Proljetni sportski tjedan u organizaciji Karlovačke športske zajednice održat će se za vrijeme uskrsnih školskih praznika od sutra do 6. travnja. U ovogodišnji program uključio se veliki broj karlovačkih sportskih klubova. Djeca osnovnih škola dobit će priliku uključiti se u niz sportova, od onih popularnih poput nogometa i rukometa do malo manje poznatih poput golfa, mačevanja, streljaštva i brojnih drugih.
Želja nam je na taj način otvoriti mogućnost da svako proba neki od športova s obzirom na svoje sklonosti, s obzirom na želje, ali i predispozicije. Pa drago nam je da od 2. do 6. travnja imamo jako veliki broj karlovačkih klubova koji će otvoriti svoja vrata i prihvatiti sve one koji se žele oprobati i isprobati neki od športova. Pretežno ili djelomice sunčano, nestabilno i osjetno svježije. Uz promjenjivu naoblaku, ponajprije u unutrašnjosti i ponegdje na sjevernom Jadranu, mjestimice kiša ili lokalno izraženi pljuskovi s grmljavinom, praćeni pojačanim vjetrom. Vjetar većinom slab i umjeren jugozapadni i zapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 11 stupnjeva, na Jadranu od 9 do 14, najviša dnevna između 14 i 19 stupnjeva Celzijevih. Gotovo svugdje vozit će se po mokrim ili vlažnim i skliskim kolnicima. Mjestimice moguće i jače nevrijeme, a s njime i mogućnost zadržavanja veće količine vode na kolniku, osobito duž obale. Mogući su i odroni, posebice u gorju i na Jadranskoj magistrali. Vozači se upozoravaju da brzinu i način vožnje prilagode uvjetima na cestama. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.